će sami kandidata, znači prvi na listi moja malenkost Marijan Pavliček, kao najaktivniji saborski zastupnik iz 5. izborne jedinice. Druga na listi, organizacijska tajnica i magistrica prava, gospođa Kristina Bakula. Treći na listi, diplomirani ekonomist, hrvatski branitelj, vlasnik OPG iz Požege, Predrag Livak. Četvrti na listi, također iz Požege, inženjer strojarstva, Antonio Šarić. Peti na listi, načelnik općine Vođinci, Martin Pordić. Šesti na listi, Matija Jošić, poduzetnik iz Orijovca. Sedma na listi, Mirta Arlović, vijećnica u gradu Vinkovcima, inače poznata po prvenstveno brojnim djelovanjima u brojnim humanitarnim i kršćanskim katoličkim udrugama i obrtnica također. Osma na listi, Nikolina Šarić iz Slavonskog Broda, vjeroučiteljica. Deveta na listi, također obrtnica iz Slavonskog Broda, Jasna Vuković. Deseta na listi, Vedrana Vondrak iz Lipika, doktorica medicine. 11. na listi, Mihajl Banović, direktor komunalnog poduzeća iz Drenovaca. 12. na listi, Sanela Grujić, pravnica iz Požege. 13. na listi, hrvatski branitelj iz Hrvatske Dubice, Mio Ruf. I 14. na listi, diplomirani pravnik Nikola Kajkić, dugogodišnji čelni čovjek sindikata, nacionalnog sindikata policije, poznat prvenstveno u borbi za istinu, za istraživanje ratnih zločina, otkrivanje istih, otkrivanje prvenstveno brojnih zločina iz Domovinskog rata, masovnih grobnica na području istočne Slavonije i nažalost žrtva sustava upravo vladajućeg HDZ-a koji je zbog svoje sprege sa SDSS-om ga eliminirao iz Ministarstva unutarnjih poslova. To sam